Ovakvu eleganciju i materijale kao što je Audi koristio na ovim modelima će rijetko tko ponoviti. Model star više od 10 godina, a kada pogledate interijer i usporedite ga sa interijerom nekih skroz novih modela, lako se zaključi da se prije nije štedilo na kvaliteti. Fizičke tipke, aluminijske lajsne, masivna ručica mjenjača i kvalitetna kožna sjedala samo su neke od stvari koje danas rijetko viđamo. Veliki je užitak biti vozač jednog ovakvog Audija A6, a čak i putnici sa zadnje klupe imaju maksimalno prostora, četverozonsku klimu, pa čak i ventilaciju na B stubu auta. Ako ste više ljubitelj ovakvih Audija u odnosu na nove modele sa velikim ekranima na dodir, ovakav Audi A6 možete kupiti za mjesečnu ratu već od 270 € mjesečno. Pogledajte cijelu ponudu ovih modela na našoj web stranici na linku u opisu profila. A za sva pitanja stojimo vam na raspolaganju 18 sati dnevno.